13. zadnji hrabri potez jest višestruko smanjenje prevelikog broja općina i županija. To nije nešto što je novo, to je nešto što se reciklira iz programa u program svih dosadašnjih političkih opcija koje su bile na vlasti, međutim nekako nevjerojatno nikako da se provede u praksi, svi znaju zašto je to nužno, svi govore o tom problemu, svi to stavljaju iz programa u program, međutim kada dođu na vlast to baš i ne provedu. I u tom smislu ono što ćemo mi inzistirati da se konačno taj problem vezano za preustroj lokalne samouprave, područne regionalne samouprave, uprave riješi. To je 13 hrabrih poteza, još jedno, oni su samo neki naglasci onog što smatramo da treba napraviti, neke od njih možemo napraviti odmah, neke u sklopu mandata, međutim mi ćemo i dalje sljedećih dana izlaziti sa programskim prioritetima po svim područjima. Od kulture, obrazovanja, gospodarstva, zaštite okoliša, energetske politike, obrazovanja itd. itd. Međutim, ovo su hrabri potezi koje, kažem, mnoge političke opcije su ili o njima govorile ili ih nisu, ali ih nisu provele ili čak o njima nisu niti govorile. A evo, kad smo čuli smo na primjeru zabrane oglašavanja za kladionice i kasina, da je o tome HDZ počeo govoriti evo prije tjedan dana. Znači doslovce zadnji dan ili dan prije raspuštanja. Dan nakon raspuštanja saziva sabora su počeli govoriti da će takav zakon donijeti. Nakon što su imali 8 godina da reguliraju problem za koji doista vjerujemo velika većina građana je svjesna i itekako na to, na taj problem osjetljivo, jer to pokazuje i jako dobar odaziv na našu peticiju i na našu inicijativu. Ovaj 13 hrabrih poteza, smatram da je 13 sretan broj, a ne nesretan broj, čak sam i rođen 13. siječnja, međutim, isto tako pozivamo građane da kažu koji su njima od tih hrabrih poteza najvažniji, i da nas se jave na možemo.hr /hrabri potezi, pa da vidimo i da dodaju i sugeriraju 14. hrabri potez koji će dobiti najviše glasova i ukoliko u skladu sa našim političkim vrijednostima mi ćemo ga usvojiti i na njemu ćemo inzistirati kroz sve institucije u budućem mandatu. Evo, toliko o tome.